Pozdrav ljudi! Znate li koliko bjelančevina možete unijeti u jednoj dozi? Je li zaista istina da tijelo može učinkovito iskoristiti samo 30 grama proteina? U ovom dijelu Fitness Academy odgovorit ćemo na vaša pitanja, a vi ćete naučiti sve o doziranju proteina i o njihovu probavljanju. U fitne zajednici odavno kruži mit da tijelo može preraditi samo 20 do 30 grama proteina po jednom obroku. Prije nego što dođemo do činjenica i studija koje tu tvrdnju opovrgavaju, pogledajmo kako funkcionira ljudska probava. Postupak mišićnih kontrakcija koje hranu prebacuju kroz želudac u tanko crijevo naziva se peristaltikom, a njezina brzina može varirati. Istodobno, konzumirani proteini gube oblik već u kiselom okruženju želuca, gdje se pomoću enzima pretvaraju u nerazlučivu masu. Brzina prerade bjelančevina ovisi o različitim čimbenicima. Na primjer, razlika je u tome kakvu vrstu bjelančevina konzumirate, bez obzira na to radi li se o izolatu sirutke ili odresku. Naime, prema istraživanjima, protein sirutke se probavlja brzinom od 8 do 10 grama na sat kazein otprilike 6 grama na sat. Soja 3,9 grama po satu, a kuhano jaje samo 2,9 grama na sat. Međutim, ovi brojevi nisu u potpunosti precizni zbog složenog mjerenja apsorpcije bilančevina. Unatoč tome, oni ilustriraju činjenicu da se neki proteini apsorbiraju polako, a drugi relativno brzo. Brzina apsorpcije ovisi o tome jeste li uzeli proteinski shake ili kompletan jelovnik za ručak. Dakle, riječ je o tome uzimate li bilančevine na prazan želudac ili zajedno s ugljikohidratima i mastima. Brzina apsorpcije hrane usporava se i od količine vlakana koje se nalaze u prehrani. Laički rečeno, mali dio samih bilančevina tijelo probavi prije nego veliku porciju proteina. U standardnim uvjetima oko 95% proteina iz hrane apsorbira se u tankom crijevu. Međutim, tanko crijevo istovremeno i organ koji također treba hranjive tvari. Osim što apsorbira proteine, neke od njih koristi za preživljavanje. Tanko crijevo za svoje potrebe koristi uglavnom aminokiselinu glutamin, BCAA, treonin, cistein i arginin. Međutim, u razdoblju nedostatka proteina, tanko crijevo može smanjiti vlastitu potrebu za aminokiselinama. Zahvaljujući navedenoj sposobnosti crijeva, da zadržava proteine, može se opisati kao skladište aminokiselina, odakle tijelo crpi aminokiseline u vrijeme potrebe za njima. Pa što je onda sa dozom od 30 grama proteina? Zapravo, nema istraživanja ili literature koja bi sugerirala da je doza od 30 grama proteina najbolja za vaše mišiće. Taj se broj pojavio ranije od preporučene doze na temelju toga da tijelo normalno apsorbira 10 grama proteina na sat. A bodybuilderi su navikli jesti manje doze nekoliko puta dnevno. No pogledajmo što o tome kažu istraživanja. Jedno istraživanje pokazalo da kod različitih doza proteina nema razlike u čistoj mišićnoj masi ili u zadržavanju dušika. Ispitivanje su proveli nad dvije skupine. Jedna je konzumirala 79% dnevne doze proteina odjednom, što je otprilike 54 grama proteina a druga je skupina primila istu količinu u četiri doze. Pritom je u testnim skupinama bilo mladih žena, čija je dnevna doza proteina izračunata kao 1,7 grama proteina po kilogramu težine. Isti su istraživači kasnije na uzorku starijih žena otkrili da je jedan obrok s velikom količinom proteina čak učinkovitiji od manjih porcija proteina. Drugo istraživanje promatralo je ljude koji su slijedili prehranu s povremenim postom i ljude koji se hrane na tradicionalan način. Skupina s povremenim postom je gladovala 20 sati i tijekom 4 sata konzumirala je 101 gram proteina. Međutim, rezultati studije nisu pokazali nikakve promjene u odnosu na skupinu koja je tijekom dana konzumirala manje porcije proteina. Na temelju toga proizlazi da se uopće ne morate ograničavati kad konzumirate proteine. Slobodno možete uzeti više od 30 grama proteina po obroku i vaše će se tijelo učinkovito nositi s tim. Međutim, ako vam odgovaraju manje doze proteina, ništa se neće dogoditi. Imajte na umu da nije bitna učestalost unosa proteina, već ukupna dnevna doza proteina. Vjerujem da smo vam dovoljno objasnili temu apsorpcije i doziranja proteina. Kako je vaše mišljenje o apsorpciji proteina? Napišite nam svoje iskustvo u komentaru, a ako vam se video svidio, dajte nam jedan like i podržite ga dijeljenjem. Radujem se što ću vas ponovno vidjeti u Novoj fitness akademiji.